Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zlato ravnice. I ovoga puta donosimo vam zanimljive teme. Prije svega ćemo se baviti načinom na koji vladajući vide ulogu mladih u razvoju hrvatske poljoprivrede, a sve ćemo začiniti slasticama od maline. Dobar je ovo poziv da ostanete s nama do kraja emisije. Na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti održana je peta po redu nacionalna poljoprivredna konferencija Slavonika sa glavnom temom poljoprivreda i mladi. Razmatrano je na koje sve načine mladi poljoprivrednici mogu unaprijediti hrvatsku poljoprivrednu proizvodnju, pa između ostaloga nije samo bilo razgovora o tome na koji način uključiti sve veći broj mladih u razvoj poljoprivrede, nego i na koji način mlade potaknuti da u razvoju poljoprivredne proizvodnje koriste moderne tehnologije. 21-godišnji Ivan Šima odlučio je ostati u svom selu Kruševica kod Slavonskog Šamca i pritom studirajući poljoprivredu želi nastaviti dugogodišnju obiteljsku tradiciju. U poljoprivredni sam od mladih nogu 4 godine poljoprivredne škole, sada ako sve bude u redu 5 godina poljoprivredna fakulteta. Obitelj se bavi dugih 44 godine evo poljoprivredom. I mogu reći da se danas poljoprivreda nalazi na, možemo reći, glavnoj prekretnici uopće bavljenja poljoprivredom. Danas nema tu više nekakve zarade, investicije i svega ostaloga, nego ostali su, ja smatram da su ostali ljudi, samo oni koji to vole. Petom konferencijom Slavonika upravo se sa sloganom Inspiriramo poljoprivredu promovira projekt Poljoprivreda i mladi uz neizbježnu digitalizaciju domaćeg agrara. Fakultet kao fakultet mi pruža, možemo reći, znanja koja su mi potrebna, jer znači, danas sve ide u biti u modernizaciju, digitalizaciju i jako je veliki broj gospodarstava koji raspolažu sa, možemo reći, starijom populacijom i koja nema takva znanja u modernoj poljoprivredi kao što mi možemo steći ovdje na fakultetu i smatram da bi trebalo provesti kompletnu digitalizaciju i modernizaciju cijele poljoprivrede u Hrvatskoj, jer samo tako možemo ići naprijed, jer sa ovim stanjem ne možemo konkurirati u vanjskom tržištu. Kako ti vidiš budućnost, evo ovdje pogotovo u Slavoniji, OPG-ovi mali teško opstaju? Pa ostaju svi oni manji, znači, koji su bili, nažalost oni su propali jer nisu mogli trpiti, znači, konkurenciju koja je dolazila iz Europske unije i možemo reći stranih zemalja. Ostali su, znači, ovi veći i oni u biti imaju jako dobru budućnost, jer mi ne možemo ići na količinu jer to nikad nismo ni mogli, ali mi možemo parirati kvalitetom i smatram da kvalitetu imamo i da s time možemo i da to kao tako moramo plasirati na samo tržište i samo tako možemo ići naprijed. Na koliko površine radite, koje kulture? Radimo 24 hektara ukupno voćarstva, imamo oko 18 hektara, znači, u proizvodnji jabuka, otprilike oko 1000 tona godišnje, imamo 6 hektara višanja, otprilike oko 150 do 200 tona godišnje proizvodnje. Kako ide sa plasmanom? Što se tiče jabuke, odlično, evo ove godine smo se, to jest prošle godine smo se udružili pod nazivom Jabuka HR i evo ove jesen je ta zadruga bila hit i možemo reći da nas je ona spasila u plasiranju proizvoda. Naš najveći otkupljivač je u Hrvatskoj Kaufland i nadamo se da ćemo ostati s njima u ovakvim dobrim odnosima i da ćemo njima moći dalje plasirati svoje proizvode. Što se tiče višnje, tu je malo otežana situacija, otežana je naplata i sve, jer tu nam jako veliki problem prave, znači, vanjske uvozne višnje i u biti s njom ide jako puno teže i jako veliki broj i OPG-ova koji su uzgajali višnju propali, jer jednostavno ne mogu trpiti konkurenciju koja dolazi, a pogotovo iz, evo, susjede na Mađarske. Pod pokroviteljstvo i Ministarstva poljoprivrede, grada Osijeka, te Osječko-Baranjske, Požeško-Slavonske i Vukovarsko-Srijemske županije, peta konferencija Slavonika povezala je sve skupine poljoprivredne zajednice, počeo od stručnjaka, javne uprave i akademske zajednice, preko poljoprivrednika do studenta i svih onih koji stvaraju agrarne vrijednosti. Veseli me što ovdje mogu spomenuti da smo testirali, znači, uspostavu elektronske poljoprivredne kartice izvještajno upravljačkog sustava, da je testiranje bilo uspješno. Očekuje nas sada proces implementacije, prva faza. Znamo da će biti poteškoća, ali se sustav prilično dobro sprema na to i evo, neposredno prije Slavonike, jučer poslije podne,
uputili smo u prethodno savjetovanje, znači jedan projektni zadatak, pripremljenu javnu nabavu za uspostavu sustava cjelokupnog elektronskog savjetovanja na području Republike Hrvatske. Mi smo s to mjere privlačne mladima. Vrlo su bitne nove stimulativno-stipendijske mjere, a jasno je kako bez podrške lokalne i regionalne uprave nema oporavka i nagradu napretka Istočne Hrvatske. Spomenut ćemo i naš proces stipendiranja studenata agronomske, biotehničke, struke, prehrambene tehnologije i nutricionizma na području svih slavonskih županija. Na taj način smo u prvoj godini, dakle, potpisali ugovore i isplatili 9.560.000 kuna za 956 studenata ovih četiri struka koje smo spomenuli. Gledajte, a što se tiče statistike, druge procjene Državnog zavoda za statistiku su pokazali da onaj pad u 2019. neće biti baš takav, dakle one su bolje. Međutim, ako ćemo biti do kraja iskreni, niti nekoliko postotaka prema gore, niti 1-2% prema dolje ne govore sad nešto bitno o strukturnoj transformaciji. Mislim da program ruralnog razvoja toliki novci i projekti će donijeti svoje, jer ljudi ulažu i svoj novac, toliki investicijski projekti će donijeti svoje, poboljšanje temeljnih usluga, jedna fokusiranost će donijeti svoje, a isto tako svi smo svjesni da nam je poljoprivreda još uvijek ranjiva, da nam je produktivnost na niskoj razini u odnosu na EU prosjek, posebno na zapadne zemlje, da je nećemo lako doseći. Mi smo sad radili na strategiji, projicirali smo, naše se projekcije temelje na dobrim kvantitativnim metodama i znamo da nas čeka puno poteškoća. No, radimo sve što možemo. Program ruralnog razvoja je najuspješniji u Hrvatskoj što se tiče operativnih programa i svi su drugi također sve bolji i bolji. Nismo na začelju kako neki žele reći, doista nismo, postoje službeni podaci. Izravne potpore stabiliziraju dohodak, otvorili smo temu strukture takvih potpora, otvorili smo temu strukture proizvodno vezanih plaćanja, sigurno da će otvoren razgovor i precizna analitika naići na odobravanje i da objektivni i kritičari neće moći takav pristup smatrati lošim i da ćemo svi zajedno vjerojatno za novo programsko razdoblje imati i konkretnije i bolje učinke. Tema mojeg današnjeg predavanja je zajednička poljoprivredna politika, odnosno reforma iste koja će se provoditi od 2021. do 2027. godine, uz najavljeno već u ovom trenutku kašnjenje provedbe iste, početka provedbe iste. Upravo s tog razloga, evo, u tijeku hrvatskog predsjedanja dajemo naglasak na prelaznoj uredbi koja će osigurati nastavak isplate potpore izravnih plaćanja, odnosno ruralnog razvoja u okviru dakle ove prelazne uredbe i nastavka provedbe programa ruralnog razvoja. Da je Ministarstvo poljoprivrede prepoznalo fakultet agrobiotehničkih znanosti i rekla da će svakog studenta druge, treće, četvrte i pete godine stipendirati sa po 10.000 kuna godišnje, što je izdvojeno 10 milijuna kuna, odlična mjera. Tako da se nadam da će i ovaj puta izroditi se nešto što će bitno unaprijediti ovaj kraj. No, budimo iskreni, za poljoprivredu, za ono što, a poljoprivreda isključivo i direktno utječe i na demografsku i na gospodarsku sliku, treba će nam puno više. Projekt Slavonija, Baranja, Srijem kao temeljni kamen razvoja Slavonije, Baranje i Srijema zasigurno ima svoje učinke, no za one veće pomake, za ono što tek treba doći, treba će nam puno veći zagovor, naravno i pomoć i suport hrvatske vlade. Ja u to uopće ne sumnjam, čak što više, mislim da će do toga doći, ali jednako će tako trebati i naša energija, svi pet slavonskih županija, da ukažemo na probleme koji su ovdje i koji su gorući i koji se mogu riješiti i moraju se riješiti da bi ovdje stanovništvo ostalo. Prema tome, struka na prvom mjestu, ona bitno unapređuje svaku granu gospodarstva, pa tako i poljoprivredu, i na kraju krajeva pametna i razborita politika koja će u toj sprezi donijeti nešto bolje za ovaj kraj. Evo, peti puta u našem gradu konferencija Slavonika, ove godine koncentrirana na temu novih tehnologija u poljoprivredi i poljoprivreda i mladi. Nužno je u 2020. godini animirati sve studentice i studente koji su izabrali ovo zanimanje, ovaj fakultet kao svoj budući karijerni put, informirati, motivirati, inspirirati ih da ukoliko žele biti konkurentni u današnje vrijeme, nužno je koristiti i nove tehnologije. Inače, kada je riječ o gradu Osijeku, koji je jedan od pokrovitelja ove konferencije, u gradu Osijeku, odnosno na području grada Osijeka, imamo registrirano 1583 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. A kada je riječ o poljoprivredi kao sektoru, nakon prerađivačke industrije, poljoprivreda je
na drugom mjestu po ukupnom udjelu u izvozu, a na trećem mjestu je nakon prerađivačke i trgovine sa 18% u udjelu ukupnih prihoda na području grada Osijeka. Svakako jedan od sektora i jedno od zanimanja koji je potrebno ipak animirati kod današnjih mladih, ne samo studenata, nego s animacijom već krenuti i od osnovne škole, srednje škole i pokazati koliko je to časno, zanimljivo područje sa puno izazova. Na konferenciji je bilo više od 350 sudionika. Teme predavanja bile su uz novu zakonsku regulativu u skladu s Europskom unijom za razdoblje 2021-2027 i neophodna digitalizacija poljoprivrede. Pa sigurno da Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu daje podršku ovakvim projektima i mislim da je ova tema današnje pete, možemo reći već i jubilarne, iznimno zanimljiva jer zapravo dotiče jedno pitanje koje je uvijek u poljoprivredi iznimno bitno, a to je uključenost mladih u sektor poljoprivrede i nešto novo, evo što možemo reći da u poljoprivredi u zadnjih nekoliko godina doživljava puni razvoj, a to je uključivanje digitalizacije, odnosno suvremenih tehnologija i IT sustava u sektor poljoprivrede. Sigurno danas nije lako mlade zadržati u poljoprivredi i ovakve konferencije koje mladima otvaraju određene mogućnosti da vide poljoprivredu u jednom drugačijem svjetlu nego što su često puta suočeni bilo kroz priču kako je to nekad bilo, gdje im se pokušava implementirati da je poljoprivreda nešto kako su radili njihovi djedovi ili pradjedovi. S druge strane, suočeni smo u dnevnim vijestima da je sektor poljoprivrede u krizi i da nije baš ekstremno popularan. Upravo zato ovakve konferencije koje zapravo pozicioniraju razvojnu poljoprivredu, koje definiraju jednu poljoprivredu na osnovama uključenosti suvremenih tehnologija koja podrazumijeva i IT i digitalizaciju, sigurno čini mlade posebno primamljiva, a naravno da mi kao struka, pa evo i Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, radi intenzivno i danas ćemo govoriti u okviru okruglog stola o digitalizaciji našeg sustava i šta sve to skupa možemo danas uvođenjem takvih tehnologija, koliko možemo biti brži, koliko možemo biti operativniji, koliko možemo biti kvalitetniji i kako našem poljoprivrednom proizvođaču možemo nuditi bolji servis i bolju uslugu. Evo, mladi, mislimo da će se pronaći i ovako jednoj viziji. Siguran sam da nakon ovakvih konferencija bit će više interesa i za sektor poljoprivrede. A danas, gledajte, već imate velike firme, recimo, koje vam digitalno vrlo koriste u poljoprivredu. Evo jedan primjer ću vam dati da imate da veliki sustavi danas koriste veći dronove i metodu fotografije i snimke u samoj detekciji bolesti, projekciji gnojidbe itd. Ja osobno sam prije nekoliko godina sudjelovao u jednoj takozvanoj pametnoj gnojidbi. Mi radili smo meliotrivnu gnojidbu koju smo programirali na kompjuteru. Prije 5 ili 6 godina traktorista je sa stikom išao u melioratornu gnojidbu. To je nešto što je novitet, to je nešto što kada uzmete tehnologije koje su bile prije 15 i 20 godina, i sam sam bio student na ovom fakultetu prije 20 godina, o tome nije bilo riječi. Znači, ipak pomaka ima itekako. Siguran prinos u vrijeme suše i stresa. Plemenito sjeme, puno života, doseže neslućene visine i bogat urod. Vrhunski domaći hibridi kukuruza. Osječki hibridi. Vaš poljoprivredni institut Osijek. Informacijski sustav Agroklub djeluje od 2008. godine i svakodnevno putem interneta služi poljoprivrednicima i drugim žiteljima ruralnih prostora. Prikupljamo, obrađujemo i publiciramo najrazličitije informacije uz uvjet da su korisne, pravovremene i točne za kvalitetan razvoj naših farmera.
prisutni smo na društvenim mrežama, te i na taj način komuniciramo svakodnevno. Postanite dijelom najveće grupe poljoprivrednika na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili LinkedInu. Agroklub možete pratiti i putem mobilne aplikacije koju možete besplatno preuzeti na Google Play trgovini. Za iPhone i iPad uređaje Agroklub aplikaciju potražite na Apple App Store-u. Agroklub. Revolucija poljoprivrede. U Osijeku je započela sajamska sezona i to otvorenjem 27. Osječkog proljetnog i 21. obrtničkog sajma. Više od 180 izlagača predstavilo je svoje proizvode, no ujedno je najavilo i da se gospodarstvo u Hrvatskoj vraća na one nekadašnje razine. Iako su brojni sajmovi u inozemstvu pa i poneki u Hrvatskoj otkazani zbog koronavirusa, osječki proljetni sajam i obrtnički nisu među njima, što je naišlo na pohvale i pozitivne reakcije i posjetitelja i izlagača. Većina njih slaže se kako su im sajmovi od krucijalne važnosti za poslovanje. U principu su nam sajmovi najuspješniji, najbolji pokazatelj, s obzirom da vi direktno imate kontakt sa kupcima, možete prezentirati proizvod i ljudi mogu i kušati, probati, vide da li su zadovoljni sa proizvodom. Meni je jako važno ovdje doći. Svaki put kada dođem na osječki sajam, steknem nove kupce koji mi budu vrijedni do idućega sajma i onda i do iduće godine. Ove dvije sajamske manifestacije, 27. proljetni i 21. obrtnički sajam, okupile su 180 izlagača na 2000 četvornih metara otvorenog i 5000 zatvorenog prostora. Pun je to kapacitet sajma što otklanja svaku bojazan oko eventualne virtualne ugroze sajmova općenito. Nema virtualne ugroze, nikad nema virtualne ugroze za osobni kontakt, zato što smo mi ljudi, posebno mi Slavonci, one tople ljudske duše. Volimo se družiti, volimo komunicirati i svaki posao započinje, možda on može započeti na drugi način, ali završava osobni kontaktom i mora biti osobni kontakt. Malim proizvođačima kvaliteta je uvijek na prvom mjestu jer iza proizvoda stoje svojim imenom i prezimenom. No svjesni su i da kupci jednom kad se uvjere u tu kvalitetu, vole uvijek nešto novo, pa se asortiman uvijek i širi. A kakav bi to proljetni sajam bio bez cvijeća kao vjesnika proljeća, od zumbula i jaglaca do mačuhica? Proljeće samo što nije stiglo, je li sada dobro vrijeme za početi saditi cvijeće? Pa je, je. Vrijeme je dobro, znači zime neće biti. Ko što vidimo, još malo je onako prohladno budu jutra, ali to se u granicama normale. Da su sajmovi jako dobar način marketinga, posebice malim i srednjim poduzetnicima koji čine približno 99% hrvatskog gospodarstva, znaju i u nadležnom ministarstvu koje stoga daje punu podršku ovakvim manifestacijama. Naukovanje naših učenika u obrtničkim zvanjima digli sa 300 ugovora prije 4 godine, da ćemo ove godine završiti na 4200 ugovora, gdje svaki učenik mjesečno dobija 1500 kuna i to je glavna poruka koju šaljemo i ovdje obrtnicima u Osječko-baranjskoj županiji. U posljednjih godinu dana preko 9000 obrta više i to nas veseli. Naravno da sada ovaj problem koji imamo na razini države sa koronavirusom utiče posebno na izvoznike, ali i na transporte općenito. Ja vjerujem da ćemo nakon što se situacija smiri razgovarati o kompenzacijskim mjerama sa Ministarstvom gospodarstva, poduzetništva i obrta. Naglasak je proljetnog sajma na poljoprivredi i prehrani, a pokroviteljstvo Ministarstva poljoprivrede dodatni jamac kupcima kada je u pitanju kvaliteta proizvoda. Jedan od najvažnijih poslova Ministarstva poljoprivrede u dijelu zaštite statusa i zdravlja stada u Republici Hrvatskoj, a što je preduvjet za dobivanje certifikata za našu prehrambenu industriju. Mi danas provodimo programe, mi smo danas organizirali sustav, taj sustav već godinama dobro funkcionira. Poduzetnicima i obrtnicima trude se da kako pomoći i grad i županija kroz poticaje. Županija u ovoj 2020. će izdvojiti 8,2 miliona u potpore općenito poduzetništvu. Smatramo da nije malo, nije puno, moglo bi više, ali mislim da suport svih jedinica lokalne samouprave mora biti u tom smjeru. Grad stimulira i poduzetništvo i ulaganje. Znači, evo, ove godine u proračunu smo osigurali 7 miliona za poticaj za razvoj poduzetništva i konkurentnosti u gradu Osijeku, što mislim da je dobra prilika da se naprave novi poslovi koji bi u interesu naših građana. Jedno je sigurno, zanimanje poduzetnika i obrtnika za izlaganje na sajmovima zasigurno opravdava nastojanje grada i županije vezana uz izgradnju gospodarskog centra u sklopu kojeg bi Osječki sajam napokon dobio prostor kakav zaslužuje, a očito i treba.
Na jedno poprilično neobično pitanje, vole li Osječani rajčice, ovdje na istoku Hrvatske dobit ćete odmah jednoznačni odgovor da Osječani vole rajčice, a dokazalo se to i na osječkoj glavnoj tržnici kada je zaljubljenik u rajčice i stare sorte rajčice Dražen Karačić organizirao još jednu podjelu sjemena rajčice. Naime, građani su čekali za svoj red u dugačkim nizovima. Iako su minute polako ali sigurno odmicale, red na osječkoj tržnici nije se smanjivao, niti nakon sat vremena provedenih na ekotrgu. No Dražen Karačić, kako sam za sebe kaže, šaptač rajčicama, bio je očigledno spreman na to. Jer dobro se pripremio, da ne kažemo naoružao, i to ni manje ni više nego sjemenjem rajčice. A građani, iako su morali stajati u redu u prohladno prije podne, odlične volje. Želim šeri, jer sam sadila već i dobar mi je, sitan, ali je sladak. A sad sam uzela Hercegovinu, kažu da je krupan, pa to ćemo probat. A sadim volovsko srce i šljivar, što mi kažemo. I volim sve vrste rajčice i zato sam došla da isprobam i druge sorte. Moramo probat nešto, mi u Slavoniji, jel tako? Sadite samo za sebe, za obitelj? Da, za obitelj, da, i kuhamo. Za obitelj, ima malo veću obitelj, djeci. I imamo cijelu zimu, do druge godine, domaće rajčice, domaće i domaće, jel tako? Gospođa Kata došla je s prijateljicom koja se isto zove i isto voli rajčice. Isto sve, i raditi, kopati, i zabavljati se. U mirovini sam, onda oko toga se bavim. Koliko je rajčica zahtjevna za uzgojiti, jel treba puno oko nje raditi? Baš i ne treba, samo volja, ljubav, posadim sa srcem. Sve raste. Čuli smo evo sada ovdje, prvo ih treba dakle sada posijati, a onda kasnije presađivati. Najprije naklijam, onda i posijem i onda i pikiram, presađivam. Vi isto sadite za sebe, za svoju obitelj? Sve, za sebe i za svoju djecu. Imam unučad, Roko, koji mi je život povratio. I voli rajčicu? Sve. Ja sam inače porijeklom sa sela i onda moji roditelji su isto te autohtone sorte i obično su uvijek volili baš ono staro sjeme i eko, da kažemo da je zdravo, da se što manje prska modrom galicom, odnosno da, plavim kamenom i to. Tako da evo i mi gledamo da svojim unucima damo što zdravije i da budemo što zdraviji, jel? Da ne jedemo te GMO i ne znam nija što. Koje ste sorte uzeli? Jeste uzeli i nešto Rosso, novo? Pa ove stare. Mm-hmm. Ana Rosso i ne znam, ove više crvene, aha, ne zelene, više slađe te sorte koje su sitnije i slađe. Poput mali ovi šeri rajčica i to. Znači, već znate otprilike ono što volite. Točno. Jeste li znali da postoji ovoliko vrsta rajčice? Nisam, iskreno nisam. Baš sam se iznenadila i jako mi je drago evo što ćemo probat posaditi to i da jednostavno evo uživamo u tome. Jeste već možda bili i prošle godine? Ne, nisam ni znala. Evo slučajno smo sticajem okolnosti saznali putem Osječke televizije i zato smo došli, jel? A rast će ove rajčice, kako smo mogli čuti od okupljenih sugrađana, i u vrtovima i plastenicima, ali i na povišenim gredicama i balkonima. Sjemenom bi svi trebali biti zadovoljni, kaže nam gospodin Karačić. Već nekoliko godina dijelim sjeme, jel, s našim sugrađanima, jer sam tražeći dobre sorte na internetu pronašao ono popriličan njih broj. Uzgojio sam nešto, vidio da zapravo postoji, da su fantastične prvo ukusom. I onda sam ono pitao ko bi želio to sjeme, javilo se puno ljudi i tako iz godine u godinu taj nekakav, to nekako dijeljenje ide, jel? Ja se nadam da su i ljudi isto sretni, čini mi se da jesu čim toliko dolaze. Ovdje kad pogledamo na stol, nevjerojatno koliko vrsta rajčica u stvari postoji. Da, postoji zapravo nekakvih nekoliko tisuća, ovo je samo mali djelić i ovo su čak i probrane od tog malog djelića koji sam ja uspio isprobati od nekakvih 350-400 sorti. Ovo je tek samo uži izbor onih najukusnijih za koje sam siguran da ljudi kad ih budu probali će reći da su ono vrhunske. Što jedna dobra kvalitetna rajčica treba imati? Možemo li govoriti o nekakvim univerzalnim vrijednostima rajčice? Mora imati nekakvu posebnu aromu, iako naravno rajčice su kao i sve ostalo, jel? Neki ljudi vole kiselije, neki vole slađe, neki vole ovakve, neki onakve, tako da u principu ja sam siguran da svako može naći rajčicu za sebe, to je ono najvažnije, a onda jel, kako ko voli, neki vole kiselije, neki vole slađe, za svakog postoji, to je sigurno.
Postoji li posebna vrsta koje treba, recimo, za onaj sok od rajčice spravljati, a koje treba jesti žive? Tako je, da. Neke rajčice su, naravno, pogodnije za sok, recimo Rose the Baron ili, ne znam, Gigante Johnson su dobri za kuhanje i slično, ali većinu koju ja biram su one koje su dobre za jesti, znači u salatama i slično. Ono, vjerujem da je to ljudima danas najpotrebnije. Njegove iskustva govore kako sve vrste rajčica dobro uspijevaju u našem tlu. Preporučio bi jedino da ih se natkrije kako bi ih se zaštitilo od nametnika i bolesti. Ove današnje paketiće Karačić je pakirao 10 sjemenke, a građani su mogli birati koliko ih žele. Klijavost je inače nekakvih 80-90%, jel? Nekad to čak i ovisi o sorti i slično, ali trebalo bi uz dobre uvjete, znači ako je temperatura ne pada ispod recimo 19-20 stupnjeva i ako je non stop vlažan substrat, sigurno će niknuti. Pozvali ste ovdje ljude, ako neko ima zemlje, ako neko ima plastenika, da vam se može javiti? Tako, neka mi se jave, potrebno mi je, znači može biti i stari plastenik ili kakav god, ili dio plastenika, pa ćemo dogovoriti se. A onda tamo sredinom travnja valja ih presaditi u gredice. Sve savjete o rajčicama možete pronaći i na web stranici volim-rajčice.com. A mi se nadamo da će današnje sjemenje, kao i ova humana priča od Dražena Karačića, pasti na plodno tlo. Na kraju emisije, kao što smo vam već najavili, donosimo maline. Vrijeme za maline tek treba doći, no vi ih svakako možete uvrstiti u svoju prehranu konzumirajući zamrznute maline, a po novom to možete učiniti i odlaskom na Osječku glavnu tržnicu i otići do štanda Braniteljske zadruge Osijek, gdje možete pronaći i zamrznute maline, no i puno toga drugog voća i povrća s kojim možete obogatiti svoju prehranu. Maline, banane i datulje glavni su sastojci ovog ukusnog, no i iznimno zdravog smutija. Maline čuvaju zdravlje mozga i živčanog sustava, a zaustavljaju i slabljenje memorije. Sve su to mogli naučiti posjetitelji Eko trga na Osječkoj glavnoj tržnici. Malina je jedna proljetna namirnica koja voćka, koja je bogata antioksidancima, sadrži vitamina C. U 100 grama maline vam je negdje oko 44% od dnevne potrebe količina za vitaminom C. Za žensku populaciju utječe na vitkost i na zdravlje. Utječe na sniženje temperature. Liječnici redovito preporučuju malinu oboljelim od karcinoma, a ovo slatko voće svi bi trebali češće uvrstiti u prehranu. Koristi se ekstrakt maline u kozmetičkoj industriji, znači jedna voćka koja je široko namirnica, rasprostranjena, s tim da osim za one domaćice, one znaju da ta malina se može koristiti u kolačima, voćni smutijima, sladoledima. Obzirom vrijeme svježih malina tek treba doći, onda se možete poslužiti i zamrznutim plodovima jer ne gube svoje nutritivne vrijednosti. Malina vam ne gubi ta svojstva zato što ona neposredno nakon berbe vam se u vrlo kratkom roku distribuira u te hladnjače, zamrzne centre gdje se ona zamrzava i praktički ona ostaje u istom stanju kao svježa malina koju kupite na tržnici. Braniteljska zadruga Osijek odnedavno je obogatila svoj asortiman smrznutim voćem i povrćem koje može biti idealna zamjena dok ne stigne sezona svježih plodova. Mi u ponudi imamo i šumsko voće, i borovnicu, i smrznutu jagodu, smrznutu višnju, našu hrvatsku. Od povrća vam je tu mrkva, grašak, mahune, žute, zelene, znači sve osnovne namirnice, brokula, cvjetača, sve one namirnice koje mi svakodnevno koristimo našem životu. Za sve sladokusce malina može biti glavni sastojak ukusnih kuglica, kolača, a dodate li malinama i sirovu čokoladu, dobit ćete iznimno ukusnu i zdravu poslasticu. Bilo je to sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije Zlato ravnice i dajemo vam jedan radni zadatak. Dakle, svakako probajte napraviti recimo smuti od malina i to sve trebate napraviti do sljedećeg tjedna kada vam zakazujemo novi susret u emisiji Zlato ravnice.